Pozdrav svima i dobrodošli na Lidlov YouTube kanal. Ja sam Borna i provest ću vas kroz današnji video koji je namijenjen za sve uzraste trkača i onima koji će to tek postati. Sezona trčanja je u punom jeku i sve se više ljudi odlučuje za ovakav tip aktivnosti kako bi poboljšali svoje funkcionalne i motoričke sposobnosti, odnosno sveukupnu razinu tjelesne forme. Trčanje je s nama od kako je svijeta i vijeka. I svi smo se barem jednom u životu susreli s ovom cikličnom aktivnošću za koju, ako se adekvatno pripremimo, možemo izvući maksimalne benefite u vidu razvoja raznih sposobnosti, a to su brzina, koordinacija, aerobna, anaerobna izdržljivost i eksplozivnost. Stoga smo za vas pripremili u ovom videu 7 vježbi s kojima ćete si pomoći u vidu toga da se dobro pripremite za trčanje i sačuvate od potencijalnih ozljeda. Odlične vježbe koje možemo iskoristiti za pripremu gležnjeva i stopala su hodanje na prstima i petama te hodanje na unutarnjem i vanjskom dijelu stopala. Ova dva seta ćemo iskoristiti kako bismo pripremili stopala za opterećenja koje slijede u trčanju. Kod ovih vježbi budite oprezni i radite u optimalnom opsegu pokreta jer više uvijek nije bolje. Kombinacijom ovih vježbi, odnosno ova dva seta, doprinijet ćemo stabilnosti gležnja koja nam je prijeko potrebna prilikom trčanja. Koljena pripremamo jednostavnom vježbom, to jest guranje koljena prema naprijed. Nikako u stranu, što je vrlo česta pogreška. Kako bismo ju izveli, uhvatit ćemo se za koljena i gurati ih preko projekcije prstiju, što je to više moguće, zadržavajući pritom pete naših stopala na podlozi. Dok to radimo, spuštamo se svakim ponavljanjem u sve dublji i dublji čučanj. Ova vježba izvrsna je za dodatno zagrijavanje stopala i pripremanje koljena. Napravit ćete 10 ponavljanja kroz period 2 serije. Kukove pripremamo s pomoć dvije vježbe. Za prvu legnemo na pod, zaključamo donji dio leđa tako da dodiruje pod. Jednu nogu savinemo u koljenu, a drugu dižemo do razine 90 stupnjeva, pritom održavajući konstantnu tenziju na kvadricepsu. Da bismo pravilno izveli vježbu, moramo paziti da se leđa ne odvajaju od podloge. Radimo 10 ponavljanja za svaku stranu u periodu 2 serije. Za ovu vježbu moramo pronaći oslonac kako ne bismo izgubili ravnotežu prilikom izvođenja. Snažno stisnemo kor, te radimo prednoženja i zanoženja u što većoj amplitudi. U ovoj vježbi važno je da kretnja ide iz kuka, a nikako iz leđa. Radimo 8 do 10 ponavljanja na svaku stranu u 2 serije. Iduća vježba namijenjena je dodatnom otvaranju kuka i njegovoj pripremi za fleksiju i ekstenziju tijekom trčanja, a zove se Spider-Man iskorak koji ćemo također raditi u dinamičnom režimu. Stanemo se u poziciju skleka i krenemo s privođenjem jedne noge s vanjske strane ruke na istoj strani. Kada dođemo u krajnju poziciju, dodatno istegnemo pregibače kukova na suprotnoj strani, tako da pokušamo tu nogu što više približiti tlu. Prilikom toga pazimo da nema hiperekstenzije u donjem dijelu leđa, te da je kor čvrst. Uz to možemo dodati rotaciju u gornjem dijelu leđa, odnosno torakalnom dijelu kralježnice. Sada se vježba zove World's Greatest Stretch i pomoći će otvoriti taj problematični prsni koš. Radimo po 10 ponavljanja na svaku stranu kroz period 2 serije. Odradit ćemo aktivaciju stražnje strane ramena, koja je nužna kako bismo imali dobar transfer pokreta s jedne na drugu stranu. Ljudi koji imaju skraćene prsne mišiće često imaju problema sa stražnjim dijelom ramena, što dovodi do pretjerane rotacije u torakalnom dijelu kralježnice koje smo već spominjali, posljedično loše utječući na samu tehniku trčanja. Kako bismo to izbjegli, radit ćemo energične ekstenzije ramena koje će aktivirati cijelu tu stražnju kapsulu. Radimo po 10 dinamičnih ponavljanja na svaku stranu kroz period 2 serije. Kod kombinacije izbacivanja potkoljenica i grabećeg koraka u skipu, stisnemo kor i lagano krenemo u izbacivanje potkoljenica, što radimo nekih 10 metara. Nakon toga se prebacimo na grabeći korak u skipu, kojeg izvadimo na istoj udaljenosti, te sve to zajedno završavamo s potrčavanjem od par metara. Kombinacijom ove dvije vježbe završili smo našu rutinu zagrijavanja. To bi bilo to od naše kratke rutine zagrijavanja za koje vam treba doslovno 5 do 10 minuta. Ovih 7 vježbi vrhunski će vam doći kako biste mobilizirali i zagrijali cijelo tijelo, maksimizirali svoje rezultate i sačuvali se od potencijalnih ozljeda, tako da ih svakako uvrstite u vašu trkačku rutinu. Ako vam se ovaj video svidio, lajkajte ga, šerajte ga i subscribeajte se na Lidlov YouTube kanal. Mi se gledamo nekom drugom prilikom u Lidlovoj akademiji. Do idućeg videa, lijep pozdrav!